nama koji smo ovdje to možda neće toliko trebati. Nama će biti zanimljivo, eto, biti zajedno sa jednim od pisaca koji čini čast hrvatskom jeziku, jeziku kojim, eto, i mi se služimo nakon 100-tinja godina i više. Nakon njega taj govor još uvijek ima svoju vitalnost, svoju svježinu i ja preporučam tu knjigu i Vojnovića vašoj pažnji. Srdačno vas pozdravljam, sve zahvaljujem što ste došli. Mi danas ovdje svjedočimo dvama važnim događajima. Jedno je predstavljanje dviju knjiga, Vojnovićeve korespondencije, a drugo je izložba povodom 80. obljetnice smrti koje je postavila Nacionalna i sveučilišna knjižnica u Zagrebu. Dopustite da vas ukratko baš o Vojnoviću samome bih rekao sljedeće, da je on prije svega pjesnik grada Dubrovnika i da je povijest i ljepota tog grada bespovratno ga zatravila i gotovo da nema grada koji je snažnije djelovao na književni opus jednoga pisca nego li je to Dubrovnik na Vojnovića. Iako rođeni Dubrovčanin, on zapravo u njemu je i najmanje boravio. Tek od vremena do vremena tamo je gostovao, život ga odveo na neke druge sredine, ali ljubav prema gradu u njemu tim više rasla što je bio od njega odvojeniji. Premda je Vojnović kao malo koji hrvatski pisac književno stvarao sa osobitim nastojanjem da bude u skladu sa suvremenim poetikama, književnim zbivanjima i estetskim pravcima, pribavivši si tako u nekih kritičara pridjeva književnog pomodara, i dalje, iako je upravo on neka svoja djela stavljao u službu političke pragme i svojih često mutnih, internacionalnih, sveslavenskih povijesnih vizija, ipak je samo jedna sredina poslužila kao neiscrpno vrelo njegovih uspjelih književnih inspiracija, te neposredno utjecala na Krišćeve umjetničke prosudbe i životne nazore. To je, rekosmo, grad njegovih stalnih snova, vječitih čežnji, njegov pjesnički doživljaj i njegova sudbina, Dubrovnik. Najvrijednija Vojnovićeva djela inspirirana su tim gradom. Počeo je u književnosti vapajem za Dubrovnikom i završio oproštajnim riječima tom istom gradu. Sve što je napisao, opsjednut vizijom Dubrovnika, ostalo je kao književna vrijednost. Djela izvan kruga te njegove inspiracije, izvan tog kruga njegove bolećivog pripadnosti rodnom Dubrovniku, danas su uglavnom mrtva. Kao što su mrtvi svi oni bučni hvalospjevi Vojnovićevih već zaboravljenih kritičara koji su u pravilu, kako je to rekao priređivač njegovih dijela u ediciji 5 stoljeća hrvatske književnosti, Marijan Matković, rekao da su u njegovom dijelu najbučnije hvalili baš ono što bijaše osuđeno da bude brzo zaboravljeno. Prvi objavljeni tekstovi Iva Vojnovića su dopisi o zagrebačkom kulturnom, napose kazališnom životu, objavljivani od 877. do 1880. u Zadarskom narodnom listu. Tada još 20-godišnji mladić objavljuje svoj vlastiti interes za kazalište i dramsku književnost. Premda još bez izvornih želja za neposrednim sudjelovanjem u kazališnom životu, budući velikan hrvatske dramske riječi, otkriva neke invektive i promišljanja svoje još uvijek nesređene stvaralačke intime, što će zreliji oblik naći u njegovoj kasnijoj sustavnoj kazališno-kritičarskoj djelatnosti u zagrebačkom listu Pozor. U književnosti je Ivo Vojnović, kao što je naravno vjerojatno svima već znano, realističkom prozom. Naime, 1880. u tada najuglednijem hrvatskom književnom časopisu Vijencu, kojeg je, kao što je znano, uređivao August Šena, objavljen je njegov, kako ga je podnaslovio, roman jedne osiđelice, dakle pripovijest Geranijum. Već tada pokazuje svoj smisao za dramsku radnju i kao osobito uspjeli upravo se nameću ti dijaloški fragmenti te njegove pripovijesti. To se potvrdilo i u drugim njegovim prozama, napose u pripovijesti Ksanta, te u zbirci novela Perom i olovkom, dakle to je prva njegova objavljena knjiga. I jedno i drugo djelo krase i uspjeli lirski momenti. Vojnovićeva proza Fantazija, objavljena 891. istodobno u Zagrebačkom Vijencu i Zadarskoj smotri Dalmatinskoj, svojim slavljenjem vječne i neobuzdane moći i ljepote, najavljuje novo književno razdoblje moderne, dokazujući da njezin autor posjeduje istančan sluh za književna strujanja, kretanja, i jedno od njih se očitovalo u činjenici da je upravo Vojnović
prvi u hrvatskoj književnosti ukinuo granicu između pojedinih književnih rodova, ispremješavši temeljito lirski, prozni i dramski diskurs u svom stvaralaštvu. Njegov geranijum u tom smislu, svojim kontrapunktiranjem lirskih pasaža s dramskim situacijama, prethodi nekim stilskim, kompozicijskim postavkama, tek dolazećoj hrvatskoj moderni. Kada je 15. veljače 1890. u Zagrebačkom kazalištu praizvedena Vojnovićeva komedija Psihe, njegovo prvo dramsko ostvarenje iz kruga drama kozmopolitskog, pomalo eksperimentalnog karaktera, na tragu onodobnih europskih dramskih kretanja, kritika je prepoznala autora koji prati tada dominantne europske teatarske ukuse i trendove. Sličnih je obilježja i Vojnovićeva Gospođa sa suncokretom 1912. koji su mnogi kritičari nazvali kinematografska drama upravo zbog bogatstva takvog svojih didaskalija i svoje interpretacije radnje koja je, eto, danas bismo mogli reći, bliska nekim sapunicama. Znamo li da ih je sve vlastoručno napisao Vojnović u epistolarnom obliku, možemo reći da će sigurno onoga svako ko uzme i počne ih čitati zapravo iznenaditi svojom ljepotom, svojim stilskim karakteristikama. Jedan mali detalj koji mi je odmah dao, budući da sam i sam previše bio uronjen kao priređivač, mi je dao to odmah naslutiti. To su bile mlade dame koje su radile mi, pomagale na korekturama. One kad su počele čitati, pa su rekli to je najuzbudljivije literarno štivo što smo ga davno nismo nešto slično čitali, i to je jasno i pokazatelj određenog interesa koji će sigurno ovo izdanje privući. Eto, tako smo svi skupa obilježili i Vojnovićevu 80. obljetnicu. Istina, nisu ova pisma ono zadnje što je ostalo neobjavljeno u Vojnovićevu, ostali su i njegovi dnevnici koji se nalaze u trezoru Nacionalne sveučilišne knjižnice, i u dogovoru sa akademikom Lukom Paljetkom, koji je i urednik ovog izdanja, odlučio sam da Nacionalna sveučilišna knjižnica 155. obljetnicu rođenja Iva Vojnovića, koja će biti 2012. obilježi izdavanjem i do sada neobjavljenih i nepoznatih dnevnika Iva Vojnovića. To su takozvani bolnički dnevnik koji je on pisao dok je bio za vrijeme Prvog svjetskog rata interniran u Zagrebačkoj bolnici milosrdnih sestara. Tako da ćemo, eto, i sa tim izdanjem dnevnika ipak hrvatskoj književnoj javnosti dati sliku jednog hrvatskog književnog velikana koja se do sada nije imala priliku sresti. Evo, hvala vam lijepo svima na pozornosti. Gospodin profesor Julije Benešić, Zagreb, Društvo hrvatskih književnika, u Dubrovniku, veljače 1913. Dragi profesore, hvala na časnoj ponudi, ali ne znam još kad će djelo biti gotovo ni koju ću ponudu da prihvatim. Da slušam glas srca i istorije, to bi samo u Dubrovniku. Ali živjeti se mora, a Zagreb me donekle naučio da je trbuh prije srca. Zato, ko mi više dade, tomu ću dati. Savremena poezija. O tobožnjoj nepravdi nekih literarnih i neliterarnih osoba u Zagrebu ne govorim. Za mene ne egzistiraju. Zato, dragi prijatelji, ako mi Društvo hrvatskih književnika ponudi više nego li Matica Srpska, onda ću njemu dati svoje djelo. Šaljem vam moju najnoviju evoluciju fizionomije. Pišite mi, javite mi koji su vaši uvjeti. Ja hoću odmah 2 izdanja, ćirilicom i latinicom u jedan mah, da mi se ne dogode neprilike kao s onom gospodom kod Matice Hrvatske. Od srca vaš, Ivo Vojnović. Razglednica, slavno Društvo hrvatskih književnika, profesor Julije Benešić u Zagrebu, Gundulićeva ulica. Dragi profesore, primam neku opomenu Društva hrvatskih književnika za zaostalu članarinu. Eto, već 3. godina da ja odoh iz Zagreba, pa niti sam ikada primao bilo kakvih savremenika, bilo kakvih drugih dijela. Ako se nijesam izbrisao iz društva, znači da sam mislio da to prestaje mojim odlaskom. Molim vas da to uredite i izvidite. A ako se vratim u Zagreb, pa ću se opet upisati. Pozdrav, vaš Ivo Vojnović.